Juče je izvršen atentat na premijera Slovačke. Da, dobro ste čuli, u srcu Evrope. Ko bi rekao da Evropa može biti tako problematična? Nešto kao posle 2000-te u Srbiji, gdje su izvršili atentat isto na premijera tadašnje vlade Zorana Đinđića. Da li se scenariju iz Srbije upravo ponavlja u Slovačkoj? Sa druge strane, Izraelci presreću pomoć koja se šalje Palestincima. Uništavaju je, gaze, šutiraju, kako kažu, žele da Palestinci umnu od gladi. Dobrodošli u novi videoklip. Ukoliko već niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Vama je to sekund, meni podrška znači mnogo. I obavezno mi ostavite vaš komentar na teme koje obrađujem. A mi sad idemo u videoklip. Izgleda ipak da priča o bezbednosti Evropske unije koju plasira i Evropa i Amerika nije baš istinita i da jednostavno politički cilj koji su postavili sebi neće ih odvesti daleko jer se veliki problemi svakoga dana prave i jednostavno građani ne žele da učestvuju u tome. Da bi se dokazalo to da jednostavno građani nisu neko ko zagovara ovu politiku samih evropskih lidera, dokazalo se i to juče kada je jedan 71 godinu star čovek odlučio se na jako lud čin, a to je da izvrši atentat na premijera Slovačke. On je teško ranjen. Celo mesto je okupirano policijom i danas, gde se traže detaljno detalji ili možda je neko platio tog čoveka da on izvrši takav čin. Međutim, čovek se brani ćutanjem. Rekao je samo da se ne slaže sa politikom koju plasira njegova vlada, također njegov premijer, i rekao je da jednostavno ne želi da učestvuje u ovom celom haosu koji se dešava u Evropskoj uniji, jer on kaže da Evropa treba da bude normalna, civilizovana zajednica, a ne da bude neko ko će propagirati razne vrednosti, propagirati ratove i pomagati u sukobima širom sveta, kako bi se sukobi produbili, a ne rešili. Također treba napomenuti da je ovako nešto rekao pre nekoliko meseci i sam Viktor Orban, koji je rekao da će u Evropi nastati haos, jer Evropa ne ide u dobrom cilju, da će ljudi napadati političare, svoje lidere i da jednostavno neke stvari nisu okej koje donosi sama Evropska unija u ime samih građana. I također treba napomenuti da li je možda Viktor Orban znao da će se ovakve stvari dešavati ili je možda on samo predvideo u budućnost da jednostavno politika koja se trenutno dešava u celoj Evropi nikako ne valja i da će kad tada svi oni snositi posledice. Svi evropski zvaničnici su osudili ovakav čin. Naravno, rekli su da Evropa mora da bude bezbednija i pozvali su na bezbednost da se zaštite evropski lideri, jer oni kažu da rade najbolje za interes naroda i da jednostavno narod mora da ih poštuje, jer oni misle da oni njihovim ciljevima i njihovim političkim angažovanjem znaju kako da spreče čovečanstvo od haosa. Ne znam samo kako su to tačno zamislili, jer su napravili inflacije, finansijske probleme, napravili su ogromne fijaske, podržavaju ratove i sve ostalo. Ne znam inače kako su oni mislili da će srediti čovečanstvo, jer čovečanstvo u ovom obliku kako je sada svakoga dana sve više i više tone u dugove, u ponor, u haos i definitivno u treći svjetski rat. Tako da ne znam kako oni to zagovaraju dobru politiku i šta su to oni do sada uradili dobro za čovečanstvo. Naravno, ovakve stvari kao što se desilo samom premijeru da je izvršen atentat na samoga nekoga premijera države je direktan napad na državu, bila to Slovačka ili bilo koja druga, i takve stvari ne trebaju da se dešavaju, ali mislim da su sada shvatili koliko su sa svojom politikom proizveli jako negativnu energiju, jako negativne stvari kod samih ljudi i da jednostavno neko za to sve mora da snosi posledice, ali ne na ovaj način, definitivno. Iako Ujedinjene nacije ćute oko celoga slučaja Izraela i Palestine, međunarodna zajednica prava ćuti dok se krše ljudska prava, svi govore o globalnoj katastrofi ili ti tačnije o humanitarnoj katastrofi, gde se ne dostavlja više niti pomoć, niti hrana u Gazi, ne zato što ljudi ne šalju. Zemlje poput Bosne i Hercegovine i drugih zemalja šalju svakoga dana pomoć ljudima u Palestini, ali gle čuda, ona ne stiže tamo do njih, već stiže do granica gde Izrael sam tu robu pregledava, da slučajno neko nije poslao oružje ili bilo šta drugo. Međutim, kada dođe sam kamion da se pregleda, dolazi dolazi do haosa gde mladi Izraelci dolaze, bacaju kutije, pale, lome sve i govore kako ništa ne treba davati Palestincima. Ipak oni kažu ne žele da nahrane Hamas. Hamas je organizacija, Palestinci su normalni ljudi i definitivno tu vidimo sada da nije cilj da se ovdje Izrael brani od Hamasa, već jednostavno je cilj da se uništi totalno Palestina. Također su to potvrdili ljudi koji su pravili haos, šutirali kutije, koji su snimljeni, bacali šampon, bacali su mleko, bacali su razne oblike konzervi ili ti hrane koja je konzervisana. Jednostavno su rekli da ne treba ništa davati Palestincima, Izraelci, već da trebaju da umru od gladi. Jer kad umru od gladi onda će im biti jasno kako je ceo život bilo Izraelcima i kako je jednostavno sa njima živeti. Jer ti ljudi ništa nisu dobro doneli Izraelu. Sem toga da su dali tim istim Izraelcima da dođu da žive tu, prihvatili ih kao narod i uradili sve kako bi oni živjeli u slozi. Međutim, Izraelci imaju drugačiji cilj, podržava ih Amerika i upravo rade ono sve što je rađeno njima u Drugom svjetskom ratu sada Palestincima. Tako da i dalje nisam ukapirao šta ovdje tačno nije jasno i ko u stvari ovdje zagovara da se ovaj haos nastavi dalje. Također, mainstream mediji ćute o ovome svemu. Međunarodna zajednica prava ne govori o nikakvoj humanitarnoj katastrofi. Po njima je sve ovo ok. Zašto bi osudili Izrael kada ga brani Amerika? Mainstream mediji neće da pričaju da se dešavaju veliki protesti u Izraelu, da trenutno protiv Netanyahua i protiv njegove vlade prave se veliki masovni protesti gdje traže sami Izraelci prekid sukoba između Palestine, gdje ne žele više da se sukob produbljuje jer imaju ozbiljnih problema u svojoj državi, boje se za svoje živote, boje se da bi mogao Hamas izazvati još veći haos. Međutim, to nikoga ne zanima. Kada su također stavili u mirovnoj misiji u Međunarodnoj zajednici Ujedinjenih nacija, stavili plan o samom prekidu vatre na 6 nedelja kako bi se Gazi donela pomoć, Izrael je to odbacio i rekao je da nema potrebe jer su oni na korak od završetka celoga sukoba. To jest, oni su na korak od istrebljenja jedne nacije, pred očima svih nas, pred očima mainstream medija, pred očima svih velikih svetskih lidera i svi ćute o tome, gdje definitivno svi podržavaju Izrael u onome što on radi, a ne podržavaju nevine Palestince koji svakoga dana stradaju zarad opet interesa toga Izraela da uzme ili ti da otme njihovu zemlju i da jednostavno napravi veliki Izrael. Meni ovdje više ništa nije jasno. Znam da se ovdje dobre pare okreću, da je bitno samo da se profitira u svemu, ali mi nije jasno kako i pored toga svega što se dešava zaboravljamo da smo ljudi i da tako nešto može sutra nama da se desi. Umjesto da se zalažemo za mir, mi se zalažemo za produbljenje sukoba, haosa i možda od eskalacije Trećeg svjetskog rata. Mislim da definitivno mi smo pogrešili smjer u kome čovječanstvo ide. Ne mi kao ljudi, već oni koji vode ovu globalnu politiku koja definitivno nema rješenja za sve probleme koji se trenutno dešavaju. Hvala svima vama koji podržavate moj rad, pišite mi obavezno vaše mišljenje, šta vi mislite o ovim tema koje obrađujem. Vratio sam se, nastavljamo dalje svakoga dana da uploadujemo, da radimo, bukvalno sam stigao sa puta, odmah sam seo da snimim videoklip, vidite i sami da sam preumoran, možete vidjeti po mom licu, ali to nije razlog da odustanemo. Idemo dalje, hvala vam stvarno na podršci i na svemu, mi se vidimo u sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!